Vratimo se oko 175 milijuna godina u zemljinu prošlost. Komad kopna, koji neodoljivo podsjeća na Indiju, odlomio se s jugoistoka Afrike i kreće na sjever. A zatim, prije 50 milijuna godina, nastaje sudar. Prednji rub indijske ploče, oceanska kora, udara u kontinentalnu euroazijsku ploču. Na mjestu izravnog sudara dvaju kontinenata, zemljina kora leti u nebo. Euroazijska ploča zgužvala se nad indijskom pločom. Sudaranje dviju ploča u razdoblju od milijun godina uzdignulo je Himalaju i tibetski plato do današnjih vrtoglavih visina. I još rastu. Gdje će se zaustaviti, nitko ne zna. Lokacijski uređaji postavljeni na planinskom vrhu pokazuju da Everest naraste 3,8 cm na godinu.